Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku posljednjeg izdanja vijesti televizije Jadran u 2014. godini. Na početku današnjih vijesti izdvajamo. Od kotarskih izbora do Torcidinog prosvjeda prisjećamo se najvažnijih događaja u ovoj godini. Ispraćaj stare i doček nove na otvorenom prate minusi u cijeloj Dalmaciji. Ivo Baldasar dao podršku Hajduku. Televiziji Jadran uručena zahvalnica prve obalno-topničke bitnice Kašijuni. Silvestrovo je ujedno i posljednji dan tekuće 2014. godine. Ovo je prilika kako bismo se na početku današnjih vijesti prisjetili nekoliko najvažnijih događaja koji će se Splićani sjećati u 2015. godini. Kotarski izbori, natječaj za plodu uživanje turističke palače, stečaj Spaladium Arene, veliki prosvjed Torcide na Rivi, samo su neki od događaja po kojima će Split pamtiti 2014. godinu. HDZ s koalicijskim partnerima još u lipnju osvojio vlast u većini splitskih Kotareva, ali priča s kotarskim izborima još nije završena. U studenom su ponovljeni izbori u Varošu i na Žnjanu jer nisu uspjeli konstituirati vijeće. Varošani su nakon toga ipak uspjeli postići dogovor, ali na Žnjanu dogovor nije bio moguć, pa je sve izvjesnije da taj Kotar u 2015. godini čekaju treći izbori. Gradski vijećnici su u srpnju definitivno odlučili da tvrtka TPN koja upravlja Spaladium Arenom ide u stečaj. Za stečajnog upravitelja je imenovan Perica Mitrović koji je odlučio velebnu dvoranu ponovno staviti u funkciju. Dvorana je otvorena 23. prosinca koncertom Marka Perkovića Thompsona, ali u ponedjeljak je otvoreno i klizalište. U planu su još neki koncerti, ali i sajmovi. U kolovozu je počela gradnja POS-ovih stanova na Kili. Radi se o dvije zgrade s ukupno 400 stanova i to je ujedno najveće gradilište POS-ovih stanova u Hrvatskoj. Na listi prvenstva nalazi se preko 2000 kandidata, a krajem studenog je već polovina stanova bila odabrana. Nakon 14 godina djelovanja u neodgovarajućim prostorima na Zlodrinoj poljani, u srpnju su splitski beskućnici uselili u prostorije novog prihvatilišta u Gundulićevoj ulici. Grad je u obnovu 400 metara četvornih uložio 300.000 kuna, a uređeno je 16 spavaonica u kojima se može smjestiti 40 ljudi. Loše financijsko stanje u splitskom prometu nastavilo se i kroz ovu godinu, a situacija je postala još gora nakon što je ta tvrtka izgubila spor sa slovenskim Kozmosom i odvjetnikom Lubinom, koje moraju predati 9 autobusa. Na tematskoj sjednici u srpnju vijećnici su morali hitno odobriti da se prometu uplate 2 milijuna kuna kako bi se radnicima mogle isplatiti plaće. Osim toga, odlučeno je da se pokreće postupak restrukturiranja, a uprava se obvezuje izraditi plan operativnog i organizacijskog restrukturiranja koje bi uputili Skupštini prometa na razmatranje do prve sljedeće sjednice Gradskog vijeća u 2015. godini, koja je planirana za početak veljače. Početkom godine dosta je nesporazuma između Baldasara i oporbenih vijećnika bilo i oko imenovanja članova u upravnim vijećima ustanova u kulturi. Tu su se posebno isticali vijećnici nezavisne Marijane Puljak, koji su inzistirali da se imenuju ljudi iz reda uglednih umjetničkih i kulturnih djelatnika, dok je aktualni gradonačelnik za ta mjesta mahom predložio svoje stranačke kolege. Suprotno tome, Goran Golovko imenovan je novim intendantom splitskog HNK bez problema. Dosta je bilo govora i o Karepovcu, budući da se do 2018. mora izgraditi centar za gospodarenje otpadom u Lećevici, a odlagalište Karepovac zatvoriti i sanirati. Na tematskoj sjednici održanoj krajem studenoga odlučeno je da se sanacija deponija realizira prema projektu IGH iz 2006. godine uz usklađenje sa sadašnjim povećanim obujmom tijela odlagališta da se idejni projekt potpune sanacije stavlja izvan snage. Nezaobilazni su bili i problemi u Hajduku, pa je i zbog toga krajem studenog održana tematska sjednica na kojoj je udruga Naš Hajduk dobila podršku da u 2015. godini odabere novi nadzorni odbor na rok od 4 godine. Umjesto plaćanja duga Hajduka za komunalnu naknadu provešće se dokapitalizacija od strane grada, a u suradnji s gradskim stručnim službama izvršit će se i reprogramiranje obveza Hajduka vezanih uz kredit.
Split će 2014. godinu zasigurno pamtiti po velikom prosvjedu protiv HNS-a kojeg je organizirala Torcida nakon što je Hajduk odbio igrati utakmicu s Dinamom u Zagrebu. Na rivi se okupilo 30.000 ljudi koji su tražili smjene u vrhu HNS-a i uspostavu pravednijih odnosa u hrvatskom nogometu. Isprećaj stare i doček nove godine organizira se na trgovima diljem Lijepe naše. S obzirom na niske temperature, istražili smo gdje će građani dočekati novu godinu. Isprećaj stare i doček nove godine organizira se diljem Hrvatske na brojnim trgovima i glavnim ulicama gradova. Grad Split tradicionalno doček organizira na rivi i jedan je od najpoželjnijih destinacija za novogodišnji doček na otvorenom. Splićani će u najluđe noći ove godine zabavljati splitski glazbeni trolist Zorica Konđa, Marijan Ban i Siniša Vuco. Iako su hladnoća i bura s temperaturom od -2 Celzijeva stupnja neki dan gotovo ispraznili ulice Splita, te se na njima mogao pronaći samo pokoji slučajni prolaznik, situacija se ipak promijenila. Sunce je danas, iako sramežljivo, ipak izmamilo Splićane van i na kućicama na rivi su u tijeku pripreme za najluđu noć u godini. Pripremili se, jesmo dobro, kućica kao što vidite je prepuna pićen. Jednostavno očekujem da će građani naši prigrmiti malo ovo, izaći, zabaviti se, ići doma u toplo, grijati se do kraja večeri. Sve je tu, malo razmičemo se, piće dolazi, sve je spremno, vino je kuhano. Očekivamo da će biti ljudi, premda je ovako vrijeme malo jeli, vjetrovito i hladno, ali bit će dobar doček i jedva čekamo da to starta večeras. A evo, smrzavam se vamo na -15, ne znam ni ja kako više ovo izdržati, ali bit će nešto valjda dobro, pripremili smo se, držimo se, ekipa smo i izvućemo ovo kako tako. Jel? Kućice na rivi postale su pravo in mjesto za večernji izlazak, a tijekom dana se, pogotovo vikendom, redovito traži stolica više za jedno od omiljenih aktivnosti i tradicija Splićana i spijanje kave. Iako je dio kućica danas tijekom jutra za vrijeme našeg džira po gradu bio zatvoren, neki su već bili spremni za večer. Ugostitelji s kojima smo razgovarali pozivaju sve ljude da im se pridruže na kućicama i budu dio jednog velikog spektakla, a nadaju se dobroj posjećenosti, buri i niskim temperaturama u inat. Mi se spremili, jesmo, nadamo se, naravno da se nadamo da će biti nekakvog posla, da ovdje ne čekamo Godoa, ali ne znam što bih rekla, pozivamo svih da unatoč sjevernom polu dođu i stisnu se u gužvicu na rivi. Evo, ja se nadam usprkos ovoj hladnoći da će se ljudi odazvati na doček, jer će biti zaista dobar program. I eto, mi imamo pića, imamo kobaja, svega, nadam se eto da će ljudi doći, mi ćemo ih zagrijati sa našom toplinom i vinom i sa hranom. A očekujemo isto da će biti ljudi. Znamo da je ladno, ali obucite se ljudi, izađite, ugrijat ćemo vas malo sa rakijom, sa malo kuhanog vina i mislim da ćemo se svi zabaviti dobro. Ipak je to stara godina i moramo je dočekati kako treba, vani na otvoreno sa društvom i uz puno zabave i smijanja. Domaće glazbene snage, koje su ujedno i odličan miks raznovrsnih glazbenih stilova, te nasmješani ugostitelji kućica na rivi koji su spremne s kuhanim vinom i kobasicama, jamstvo su odlične zabave. Raznovrsnost glazbenih stilova, kao i bogata ponuda hrane i pića koju ugostitelji nude, trebala bi zadovoljiti ukus Splićana, ali i njihovih gostiju koji ulazak u novo ljeto žele proslaviti baš na splitskoj rivi. Splitski gradonačelnik Ivo Baldasar dao je svoju podršku Hajduku u borbi protiv Hrvatskog nogometnog saveza. Za Hajduk se ne navija, za Hajduk se živi. Izjava je to jako popularna među Splićanima i premda se nekom vanjskom promatraču to može činiti pretenciozno i preuveličano, stanovnici grada pod Marijanom u svom svakodnevnom životu to potvrđuju. Dokaz tome bio i veliki prosvjed koji je krajem studenog Torcida organizirala na splitskoj rivi nakon što je Hajduk odbio igrati utakmicu s Dinamom u Zagrebu jer je nekim pripadnicima Torcide zabranjen ulazak na stadion. 30.000 ljudi, koliko ih se okupilo na rivi, prosvjedovala je tada protiv Hrvatskog nogometnog saveza te su tražili smjene u vrhu HNS-a i uspostavu pravednijih odnosa u hrvatskom nogometu. Kako to pitanje još nije riješeno, logično je da je bilo neizbježno i na tradicionalnom božićnom i novogodišnjem prijemu novinara kod splitskog gradonačelnika koji je naglasio kako je u prijedlozima zakonskih izmjena razgovarao s kolegama u svojoj stranci SDP-u, koji će također podržati zakon, te da se čeka odgovor ministarstva koje je zaprimilo splitske prijedloge zakonskih izmjena. Sada bi ministarstvo trebalo dati svoje odgovore, sve ono što su oni dobili i od nas, i od predstavnika našeg Hajduka, i od Hajduka, je uvršteno u dokumentaciju i mislim da će to oni morati sada malo očistiti, urediti
ići prema Saboru sa zahtjevom za promjenu zakona, kao što smo se i dogovorili, kao što je obećano. Gradonačelnik je dodao kako uprava Hajduka zna da ima njegovu punu podršku, te kako je spreman na radikalnije mjere, ukoliko one budu potrebne, jer smatra da Hrvatski nogometni savez sam sebe degradira određenim postupcima i vrijeme je da se tome stane na kraj. Svi imaju interes da se situacija u Hrvatskom nogometu raščisti, a osobito da se ovlasti Hrvatskog nogometnog saveza svedu na jedan primjereni, normalni način, jer oni se zaista ponašaju kao da su tijelo izvan države. Dakle, oni ne odgovaraju državnim institucijama ili se ponašaju tako da ne žele odgovarati državnim institucijama. Bitka koju je Hajduk započeo pred mjesec dana trajat će još sigurno neko vrijeme. Duga je to iscrpljujuća bitka u kojoj Hajduku zasigurno puno znači podrška gradonačelnika njihova grada, ali i mnogih drugih Hrvata. Potez je to koji je konačno počeo odmatati klub ko svih zavjera koji se vežu uz Hrvatski nogometni savez i ostaje nada da ćemo uskoro imati drugačiji zakon te da će navijači ponovo početi vjerovati savezu i s njim i njegovim čelnicima izgraditi jedan bolji i respektabilniji odnos. Više od 50 zaselaka vrgoračkog područja odsječeno je od svijeta zbog cesta zatrpanih ledom. Mještani su ogorčeni lošom organizacijom čišćenja i traže pomoć. S posljedicama ekstremne hladnoće te snijega i leda koji je ciklona Ines donijela na područje cijele Hrvatske, stanovnici Lijepe naše na nekim se područjima još bore. U teškoj i nezavidnoj situaciji tako se nalaze mještani više od 50 zaselaka i mjesta vrgoračkog područja koji su zbog cesta zatrpanih ledom i okovanih snijegom potpuno odsječeni od ostatka svijeta. Očišćeni su samo glavni pravci koji vode do mjesta dok su sve ostale ceste i dalje zatrpane i okovane. Ne čudi stoga činjenica da mještani Kašća, Poljica, Mijaca, Raščana, Kozice, Zavojana i Dugih Njiva s nestrpljenjem iščekuju dolazak kraljice koja će im omogućiti povratak u život, odnosno nastavak normalnog funkcioniranja. Razumljiva je njihova ljutnja, a mnogi od njih smatraju kako je glavni razlog ove situacije u kojoj se nalaze, odnosno glavni razlog njihove odsječenosti od svijeta, zapravo posljedica nesnalaženja voditelja Makarske nacestarije Ivice Šamanovića. S obzirom na to da su dosad bili naviknuti na efikasnost bivšeg voditelja Makarske nacestarije Velibora Ercega, koji se puno bolje i kvalitetnije nosio i s puno većim snjegovima i pod čijim vodstvom bi za najviše dan i pol cijela vrgoračka krajina bila očišćena, ovakvo stanje u kojem se vrgorački kraj trenutno nalazi još ih više smeta. Iako Makarska nacestarija inače ima tri ralice, umeđu vremenu je došlo do kvara na jednom traktoru, te je tako Vrgorac, inače najveći grad po površini u Splitsko-dalmatinskoj županiji, s više od 300 km državnih, županijskih i lokalnih cesta ostao samo na dvije ralice, što je uistinu premalo za tako veliko područje. No unatoč tome, do katastrofalno loše situacije u Vrgorcu, ali i brojnim okolnim selima, ipak je došlo ponajviše zbog loše organizacije te loše pripreme za čišćenje cesta. Vrgorčanima ni vrijeme ne ide na ruku. Njihovu tešku situaciju dodatno pogoršava olujna bura uz niske temperature, koje su se u brdsko-planinskim selima u ponedjeljak ujutro spustili na minus 12 celzijevih stupnjeva. Snijeg se tako pretvorio u led, pa sad na cestama u pojedinim selima ima čak 35 cm leda. Toliku količinu leda praktički je nemoguće očistiti sve dok ne okrene jugo, kojeg prema meteorolozima stanovnici Vrgorca neće osjetiti još neko vrijeme. Naime, prema njihovim prognozama, temperature će još više padati i nastavit će svoj val ekstremno niskih temperatura na području cijele Hrvatske, što će situaciju u Vrgorcu zasigurno učiniti još težom i dramatičnijom. Mještani se s potpunim pravom žale na neočišćene ili pak jako loše očišćene ceste, a razlog zbog kojeg su ralice mirovale cijelu noć u nedjelju, umjesto da čiste snijeg i tako spriječe njegovo pretvaranje u led, još uvijek nikom nije poznat. Za Kozička Poljica u nedjelju je čula cijela Hrvatska, nakon što u tome mjestu jedino nije bilo otvoreno biračko mjesto zbog velikih nanosa snijega. Ralice u tom mjestu prošlo u nedjelju navečer kako bi policija odnijela kutije s glasovima, no mještani ističu kako ih u ovoj situaciji, više od politike, zanima borba za vlastitu egzistenciju te povezivanje s ostatkom svijeta. Za početak s vrgoračkom hitnom pomoći, čiji je prilaz također okovan s 10 cm snijega. Iako djelatnici gradske čistoće i vodovoda posipaju sol i čiste ulice, učinak je neznatan, a gradske ceste su u sličnom stanju kao i one seoske. Nadam se kako će se situacija u Vrgorcu i okolnim selima uskoro uspješno riješiti, a sad je na vodećim ljudima županijskih cesta da odluče kako će u buduće rješavati ove i slične probleme, kako se slučaj Vrgorac ne bi ponovio u budućnosti. Zbog orkanske bure koja već danima puše na području Splita i lomi grane, ruši stabla i raspiruje požare, vatrogasci su u proteklog dana i noći imali pune ruke posla, doznaje se u Vatrogasno-operativnom centru Split.
Noćas je ugašen požar u Promajniku od nekadašnje bolnice za respiratorne i alergijske bolesti dječje dobi Dječje selo, gdje je vatra nošena burom spalila 5000 četvornih metara mlade borove šume. Nakon toga vatrogasci su intervenirali u Kaštel Sućurcu, gdje je oko 4 sata buknuo požar u predjelu Marabuja. Vatra je jedan sat poslije lokalizirana, a u gašenju je sudjelovalo 9 postrojbi sa 16 vozila i 41 vatrogascem. Požarište se sanira. Jučer su vatrogasci ispilili i uklonili viseću granu u Njegošovoj ulici kako ne bi pala na prolaznike, zatim i veliku granu koja je u ulici Račkoga pala na telefonski kabel. U središtu Splita morali su ukloniti ledenice koje su visile sa stropa na sjevernom ulazu u tunel Marjan. U Tučepima su vatrogasci više od 2 sata pilili pale borove, a brački vatrogasci su u Postirama uklanjali bor koji je pao na prometnicu. Gasili su i nekoliko manjih požara, 2 u Splitu i 1 u Žrnovnici. Dok brodski i cestovni promet nije moguć u svim vremenskim uvjetima, željeznički promet slovi kao jedan od najsigurnijih. Osim toga, Hrvatske željeznice pripremile su novu božićno-novogodišnju akciju koja uključuje 50% popusta pri kupnji karte. Rijetki su dani kad se temperatura zraka u Splitu i u susjednim dalmatinskim gradovima broji s predznakom minus. Ovih nekoliko dana, uz udare vjetra i niske temperature, promet se odvija uz česte poteškoće. Trajekti ne voze po nekoliko sati, pojedine ceste su zatvorene, a i zračni promet se odvija uz poteškoće. Kao najsigurniji u nepovoljnim vremenskim uvjetima slovi željeznički promet. Tome u prilog idu i blagdanski popusti. HŽ putnički prijevoz na nivou čitave Hrvatske, pa tako i u našoj podregiji, u blagdanskim periodima od Božića Nove godine pa do Tri kralja, daje niz pogodnosti samim putnicima što se tiče od same pojačanja određenih linija i vlakova, tako i same cijene. Cijena se zasniva da trenutno imamo na daljinskim vlakovima na relacijama duljim od 101 km, popust od 50% na svim povratnim kartama, što znači da putnik koji je inače klasična karta u jednom smjeru recimo do Zagreba je 216 kuna, ona sada u ovom momentu do 11. siječnja je isto tako mogućnost kupnje karte kao povratne i cijena je ista. Popunjenost vlakova na relaciji Zagreb-Split je od 80 do 100%, ističu iz HŽ-a, a već nekoliko dana bilježi se povećan interes putnika za prometovanje ovim prijevoznim sredstvom, baš zbog niskih cijena prijevoza. Ovaj popust konkretno što pričamo na duljim relacijama 101 km krenuo je 22. prosinca, što znači obuhvaća božićne i novogodišnje blagdane, isto tako i vrijedi do 11. siječnja, no međutim, postoje određene naznake naše uprave i sve skupa da bi se taj popust što se tiče same relacija iz pravca Zagreba prema Splitu on i produžio. U okviru ovih blagdanskih dana u Hrvatskim željeznicama regionalna jedinica Jadran podregija Split uvela je promotivne cijene na prigradskoj liniji Split-Kaštel-Stari-Split, uključujući i međurelacije. Popust je dat, odnosno idemo s jednom akcijom u lokalnom prijevozu, što znači u gradsko-prigradskom prijevozu do Kaštel Staroga i nazad. Isto tako je popust dat 50% na povratne karte, odnosno svaka karta koja je kupljena u jednom smjeru od Splita do Kaštel Staroga za taj dan vrijedi kao povratna. Promotivne cijene vrijede do 11. siječnja te će se prodavati na blagajnama kao i posredstvom konduktera u vlaku na nezaposjednutim stajalištima, no postoje popusti i za vozila. Cijena ovisi o kategoriji, odnosno duljine samog automobila. Postoje tri kategorije. Prva kategorija sa popustom je cirka oko 120, a treća kategorija kao najviša kategorija negdje oko 160-165 kuna. Osim toga, HŽ tijekom cijele godine ima određene popuste kad su u pitanju osobe starije od 60 godina i redoviti studenti koji ostvaruju pravo na 50% popusta na sve vrste vlakova, neovisno o relaciji. Danas su uručene zahvalnice povodom obilježavanja 23. obljetnice obrane grada Splita i razbijanja vojno-pomorske blokade u organizaciji prve obalno-topničke bitnice Kašijuni.
U osvit rane jeseni 1991. godine bili su to obični ljudi sa splitskog asfalta, sa svojim obiteljima i sa svojim poslovima. No kada se grad našao pod pomorskom blokadom i vatrom brodova Jugoslavenske ratne mornarice, sudbina je desetorici Splićana namijenila ulogu glavne karike obrane voljenoga grada. Riječ je o prvoj posadi prve obalne topničke bitnice koja je prema neprijateljskoj armadi uzvratila paljbu s plaže Kašijuni i jugomornaricu natjerala u bijeg bez povratka. Split je prije 23 godine pretrpio vatreni napad s mora, a najžešći udar, što će postati svjetskim povijesnim kuriozitetom, bio je s broda imenjaka. Granate su padale po širem gradskom centru od Katalinića briga, gradske luke do Velog Varoša i Arheološkog muzeja. Kako ova obljetnica ne bi pala u zaborav, branitelji su odlučili svima koji su doprinijeli promociji obljetnice na bilo koji način uručiti zahvalnicu. Jedina od medijskih kuća zahvalnicu je dobila televizija Jadran, a nagradu je primio kolega Zoran Vrbatović. Izuzetna mi je čast dodijeliti tu zahvalnicu, s obzirom da nas pratite već par godina, izlazite u susret i naša je obaveza i dužnost vam uručiti jednu zahvalnicu koja je eto, od nas svih iz udruge, odnosno svih nas pripravnika, vama i pripada. Isto volio bih istaknuti jednu stvar, a to je da ne zaboravimo ljude u Savskoj, u Zagrebu, da i ovim trenutkom, ovim danom zaželimo sve najbolje u 2015. godini i hvala Bogu, vidit ćemo se skoro. Bitno je napomenuti kako je ova udruga bila među prvima koje su braniteljima u Savskoj dale podršku. Pripadnici prve OTB Kašijuni su na simbolični način podržali kolege, tako da su neko vrijeme s njima prosvjedovali. Naša obalno-topnička bitnica, to je jedna malo nepoznanica za grad Split, koliko smo vidjeli. Međutim, naši ljudi, znači pripadnici prve OTB Kašijuni, jedna grupa ljudi je inzistirala da se to ovjekoveći. Znači, zaboravljeni smo od strane Hrvatske ratne mornarice, koji smo bili jedini ljudi, jedna postrojba koja je bila mobilna postrojba. Znači, naši ljudi su bili i na Dubrovačkom ratištu, Stonskom ratištu, Metkovićkom ratištu, Unešićkom ratištu i na kraju, i hvala Bogu, i na Splitskom ratištu. Što neki ljudi nisu to prepoznali i mi smo... Naša je dužnost, naša je moral, naše je htjenje da mi to vjekovječimo i da ne zaboravimo. Tim povodom po prvi put će biti održana i biciklistička utrka sredinom siječnja uz pomoć splitskih biciklističkih klubova, a utrci se mogu priključiti svi ljudi dobre volje. Članovi odbojkaškog kluba osoba s invaliditetom Split održali su u izbornu skupštinu gdje se biralo novo vodstvo ovog kolektiva koji u svom devetogodišnjem djelovanju niže uspjeh za uspjehom. Iako se održala izborna skupština odbojkaškog kluba osoba s invaliditetom Split, mi ćemo slobodno reći kako je to u stvari bila reizborna sjednica, jer se jednoglasno povjerenje dosadašnjim čelnicima samo potvrdilo. Tako je i u trećem mandatu ovog sportskog kluba za osobe s invaliditetom predsjednik Ivan Udovičić, inače gradonačelnik grada Kaštela. Oni su, evo, vjerujem, zadovoljni s onim što ja dajem, nedovoljno, ali onim što dajem u dva mandata su me predložili ponovno za predsjednika kluba i to je časna funkcija koju iz tih razloga nikako ne mogu ne prihvatiti, jer uistinu zadovoljstvo je biti predsjednik ovakvog kluba, zadovoljstvo je svih ova dva mandata, znači 8 godina koliko sam tu predsjednik, sve ono što dobijem kroz rad i zajedništvo s ovim ljudima u klubu, i to je sad već, evo, u ovih 8 godina jedan klub koji je se stasao, jedan ozbiljan športski kolektiv, ima zavidne rezultate kad je u pitanju hrvatsko prvenstvo. Kao što je Udovičić novi stari predsjednik, tako je i Damir Banić novi stari dopredsjednik, kao i tajnik Dragan Maretić, uz još dva člana izvršnog odbora, Jozu Bosančića i Nenada Zoricu. U nadzornom odboru vodeća palica je i dalje ostala u rukama još jednog gradonačelnika, i to onog solinskog Blaženka Bobana. Pokušavamo pomoći ovoj udruzi onoliko koliko možemo u skromnim svojim financijskim mogućnostima, ali uistinu zaslužuju još puno veću pažnju svih nas, svih članova društva, i ne samo društva, nego i šire zajednice. I zato i na ovaj način koristim priliku, premda je blagdanska raspoloženje, pozvati sve ljude, sve privatnike, poduzetnike da prepoznaju ovakve neprofitne organizacije, ovakve udruge, jer oni uistinu nisu prepustili letargiji. Oni su se organizirali, oni se druže. Usto se druže, došlo su na jednu razinu da
sad već su bitni i sportske. Svima nam tako članovi ovog kluba, preko 100 ih ima, poručuju kako upravo optimizam i volja za životom treba biti glavna vodilja i bez obzira na invalidnost imati hrabrosti, uživati u životu i prijateljstvu, u ovom slučaju kroz sport. Optimizam je tu, prvenstveno smo osnovani za rehabilitaciju i resocijalizaciju osoba s invaliditetom, za što smo i dobili 2013. godine skupnu nagradu Splitsko-dalmatinske županije. I na nivou našeg saveza i paraolimpijskog odbora također postoje osobe s invaliditetom koje se međusobno druže, viđamo se na razno raznim natjecanjima i međunarodnim i u prvoj Hrvatskoj ligi. Pa evo, dokazali smo to nedavno na prokuratijama kad smo se odazvali na poziv mreže udruga osoba s invaliditetom Dalmacije. Zajedničkim druženjem na izmaku ove 2014. godine u solinskom restoranu Gašpić, članovi Okija Split su tako obilježili minule uspjehe, a počasnim članovima kluba Sandri Barčot i Jakši Radniću su uručili prigodne poklone. Ugodnu večer okončali su željama za još uspješniju i bolju nadolazeću 2015. godinu, kako na sportskom terenu, tako i u životu, želeći da ih, iako narušeno zdravlje, dalje posluži za nastavak treninga i odlaske na nadmetanja u Hrvatskoj ligi odbojkaša invalida. Tijekom prosinca sva važnija odredišta zabilježila su rast broja noćenja od 4-5%, a rast broja dolazaka čak je i veći, dok je zagrebački advent primjer kako treba raditi u posezoni, poručio je ministar turizma Darko Lorencin. Zagrebački advent dokaz je da se itekako može. Na advent se nadovezuje Snježna kraljica, a Zagreb ima puno mogućnosti da se nakon skijaškog spektakla sezona produži nekim dobrim proizvodom, dodaje ministar turizma. Sezonu 2014. ocijenio je relativno uspješnom, budući da je, kako je istaknuo, očekivao koji postotak više i u dolascima i u noćenjima. Naveo je kako se može govoriti i o stagnaciji, ali da je moglo biti i gore, jer je izostalo dosta individualnih turista, u pravilu dobrih potrošača, i to u samoj špici sezone koju je obilježilo loše vrijeme. Najavio je da u siječnju počinje testiranje novih slogana hrvatskog turizma, te da u budućnosti mnogo očekuje od projekta Hrvatska 365, kojim bi se trebala izbjeći senzonalnost, odnosno produžiti pred i po sezone. Zadovoljan je odazivom na projekt, ali i reakcijom stranih tržišta, posebice britanskog, s koje već ove zime je zabilježeno znatno povećanje broja dolazaka. Povećanje PDV-a na turističke usluge s 10-13% smatra najgorom stvari koja mu se dogodila u mandatu. I nadalje će se zauzimati za smanjenje PDV-a turističkom sektoru jer, kako kaže, visoki PDV tjera investitore. Kazao je i da za hotelske kuće koje su ponuđene na prodaju, kao što su Maestral, Plati i Imperial, postoji dobar interes, mada nije želio govoriti o imenima investitora. Za te hotelske kuće uskoro očekuje obvezujuće ponude. Kupare najavljuje kao velik posao s obzirom na to da je potencijalnim ulagačima ponuđen iznimno primamljiv paket koncesija na 99 godina, te na pomorsko dobro koncesija na 50 godina, što je maksimum koji može odobriti vlada. Podupro je plan restrukturiranja tvrtke Sunčani Hvar, istaknuvši kako je iznimno štetno što su 2005. godine sva upravljačka prava dana investitoru, iako je država imala 32% vlasništva. Mnogo očekuje od novog češkog investitora koji je od banaka otkupio sve dugove Sunčanog Hvara. Za kraj ćemo se prisjetiti najvažnijih tema dana. Od kotarskih izbora do Torcidinog prosvjeda prisjećamo se najvažnijih događaja u ovoj godini. Ispraćaj stare i doček nove na otvorenom prate minusi u cijeloj Dalmaciji. Ivo Baldasar dao podršku Hajduku. Televiziji Jadran uručena zahvalnica prve obalno-topničke bitnice Kašjuni. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, na redu su sport i vremenska prognoza.